Poštovani gledatelji i slušatelji u domovini i inozemstvu, draga braćo i sestre, u božićnoj noći razotkriva nam se velika tajna čitavoga kozmosa. Djevica Marija rodila je u Betlehemu Sina Božjega. Ta istina o spasiteljevu rođenju prisutna je u jednostavnoj, a opet tako snažnoj čestitki hrvatskoga naroda. Sretan Božić! Ovih dana ta čestitka gotovo da zamjenjuje redoviti pozdrav među ljudima. I kamo god stigne, uvijek nosi klicu radosti. I više od toga, poklik Sretan Božić kao da čovjekovu umornu dušu naslanja na stup nade i daje blagotvornu spoznaju da je s rođenjem djeteta Isusa svaki čovjek dobio šansu udisati vječnost. Božić dolazi, radost se umnaža, odjekuju pjesme i hvalospjevi, a jedino dijete Isus ne govori ništa. Ipak, Bog Otac po njemu kaže sve. To Božje sve za čovjeka stane u dvije riječi. Volim te, ljubim te. Zato se s pravom govori da je Božić svetkovina Božje ljubavi za čovjeka. Po svome sinu, kojega štiti majčino naručje, Bog jasno govori čovjeku da za Boga nema odbačenih, neprihvatljivih, da ne postoje ljudi na rubovima. Svi smo u središtu, u Božjem srcu. Slaveći svoj prvi Božić kao rimski biskup, papa Franjo svijet je pozvao da se zaustavi pred betlehemskim djetetom, poručivši: dopustimo da nam se srce gane. Ne bojimo se toga. Nije li, draga braće i sestre, istina da ljudi, kad god su duboko ganuti, ne nose maske, jer u osjećaju ganuća jenjava snaga prijetvornosti. U ganutu čovjeku oslobađa se iskrenost, a srce mu se ohrabruje za prave riječi. Gotovo bi se moglo reći da osjećaj ganuća povezuje i Boga i čovjeka. Bog je, naime, bio ganut čovjekovom bijedom, te nam je poslao svojega sina da nas iz nje izbavi. Čovjek pak s ganućem gleda na izljev Božje ljubavi koja se očitovala u novorođenom djetetu Isusu. To je otajstvo Božića koje mi noćas slavimo. Svima nam je poznato, kad god se dijete nalazi u središtu, čitavo se ozračje među ljudima oplemeni. Ako je inače u životu tek jedan čovjekov pogled na novorođeno dijete u njegovoj čistoći i neoskvrnjenoj ljudskosti dovoljan da izazove ganuće, da potakne mir, radost, lijepu riječ, gestu, koja li se snaga te krije u novorođenom Sinu Božjemu? On, jer se rodio za svakoga čovjeka, može ganuti i najtvrdokornije srce, otvoriti ga i potaknuti da iz njega izađu plemeniti osjećaji i one prave, potrebne riječi. Dragi prijatelji, otvorimo mu noćas svoje srce. Na sve vas, braće i sestre, a posebno na naše obitelji, prizivam osjećaj ganuća pred otajstvom novorođenoga Isusa. Dopustite mi večeras najprije približiti se posebno onim obiteljima koje se nalaze u teškoćama. Zagledani u novorođenoga Sina Božjega,
koji je prava Božja riječ za današnjega čovjeka, pozivam vas, dragi supružnici, i svi članovi obitelji, da smognete snage otvoriti svoja srca, pružiti ruku i izgovoriti one riječi koje mogu biti prvi korak u opraštanju, pomirenju, novom početku. Bog je čovjeku po rođenju svojega sina prvi pružio ruku. Ne propuštajte priliku još večeras i svih ovih božićnih dana učiniti sve za boljitak svojih brakova i obitelji. Neka ga nuće pred djetetom Isusom zahvati i one među nama čija su prijateljstva i međuljudski odnosi narušeni. Bog Otac poslao je svojega sina da bi uspostavio trajni savez, prijateljstvo sa svakim čovjekom i s čitavim čovječanstvom. Molim vas, draga braće i sestre, ne uskraćujte si dar prijateljstva. Otvorite srce da iz njega iziđu one riječi koje će obnoviti prijateljsku ljubav i međusobnu potporu, danas toliko potrebnu svakome čovjeku. Neka ga nuče pred djetetom Isusom oraspoloži srce za mnoge u našoj sredini kojima nije potrebna samo konkretna pomoć, već i riječ ohrabrenja. Isusovim rođenjem Bog se spustio u ljudsku povijest i donio utjehu svim patnicima. Pohodimo, braće i sestre, ovoga Božića svoje starije, bolesne, umiruće, stradale, a napose siromašne. I neka na dar dobiju i naše vrijeme, našu riječ i našu blizinu. Božićno je ganuće, usuđujem se reći, potrebno i čitavome hrvatskom društvu, na svim njegovim razinama. Uvjeren sam da samo jedan iskren pogled na betlehemsko dijete u prihvaćanju mira što ga je ono donijelo može učiniti da umuknu tolike isprazne riječi, da prestanu loši postupci, da se napuste brojni pogriješni smjerovi. Bog je svojega sina poslao na svijet u našu povijest, jer mu je stalo do čovjeka, do svakoga čovjeka, bez iznimke, do svih ljudi. Božić nam pokazuje koliko je čovjek vrijedan u Božjim očima i koliko je Bog potreban čovjeku. Hrvatski je Božić uvijek radostan i raspjevan događaj, jer ga slave kršćani ispunjeni vjerom. Svim kršćanima i svima koji s nama dijele darove mira i ljubavi, od srca želim sretan Božić.